Klinci i klinceze, sportaši i sportašice, školarci, dobrodošli u prvu online vježbonicu u organizaciji Hrvatskog školskog sportskog saveza. Pokazat ćemo vam čitav niz različitih vježbi sa vlastitim tijelom koju možete vježbati uvijek i svugdje. Današnja naša lokacija je Run, prekrasan dan. Sa mnom danas vježba Nika, gimnastičarka, i Karla, gimnastičarka. Znači imam dvije sportašice pored sebe. Prije svakog treninga dobro se zagrite, dobro se razgibajte, na taj način ćemo spriječiti prevenciju bilo kakve ozljede. Nakon što se zagrijemo, krećemo sa naše 4 vježbe. Svaku vježbu radit ćemo po 30 sekundi. Dajte sve od sebe, radite koliko možete. I zapamtite, ne odustajte. Prvu vježbu koju ćemo danas napraviti je jumping jack. Ako ste se dobro razgibali i dobro zagrijali, ja ću pokazati prvo lakšu verziju. Otvorit ćemo jednu nogu, drugu nogu i ne zaboravite na disanje. Znači lakša verzija, teža verzija, radimo sa skokom, mekano na prstima kroz disanje. Štoperica spremna, cure spremne. Of course. Na 3, spoji noge. 2, 1, krenimo. Sad. Diši. 30 sekundi ispred nas, samo diši lagano, mekano na prstima i ne zaboravi smiješak. Tako je. Jel može, Nika? Može. Karla ide. Odlično. Samo diši. Vrlo brzo prođe 30 sekundi. Nakon toga pokazat ću vam drugu vježbu. Samo diši. Mi smo danas na Jarunu, prekrasan je dan i lagano imamo 4 vježbice. Hopa, vrlo brzo, znači 30 sekundi je gotovo. Stanemo u poziciju plenka, cure se stati bočno da vidite kako izgleda. Spuštamo se lagano dole, leđa ravno, vrlo bitno da stisnemo trbuh i da zadržimo leđa ravno. Držimo 30 sekundi, spremni, cure, vrijeme kreće sad. Samo diši, leđa ravno, stisni trbuh, samo diši. Cure će lijepo potamniti sad, s obzirom da je lijepo vrijeme, ima dosta sunca, dobit će lijepu bojicu, a i frizura je postojana. Drži 30 sekundi, leđa ravno, radi koliko možeš, samo najbitnije ne odustajte. 30 sekundi je prošlo, idemo gore. Treću vježbu koju ćemo napraviti je naša specifična vježba koja se zove bubanj. Cure će stati bočno. Pazite da vam projekcija koljena ne prelazi projekciju prstiju. Leđa ravno. Ne želim da ruke stavite uz tijelo, nego ruke stavite ispred sebe. Kao da ćete stvarno bubnjati. Zamislite da imate neki jako dobar bubanj. Cure, spremni na 3, 2, vrijeme kreće. Sad. Samo diši. Stisni. Leđa ravno. Trbuh. Stisni trbuh. Tako, Nika, razbi taj bubanj. O, Karla tegla na veliko. Sve me zanima kakve imate vrste bubnjeva. Samo diši. Leđa ravno. Ideš odlično. Stisni trbuh s ove strane. Lagano sjednemo prema iza. S ove strane. Sa svih kutova da vidite kako izgleda. Malo s ove strane. I naših 30 sekundi vrlo brzo gotovo. Evo jedan brzinski lakat. Ide odlično. Vama je jedna petica daljinska. Četvrtu vježbu koju radimo je naš čučanj. Kratka uvertira, širina stava, širina ramena. Spuštamo se lagano prema dole. Laktovima taknemo koljena. Kroz izak dignemo se gore. Vrlo jednostavno, 30 sekundi spremni. Na 3, cure može? Normalno da može, one su spremne, jedva dočekale danas. 3, 2, smiri disanje, 1, dole i 1, 2, laktovima takni koljena, 3, 4, 5, 6, ja ću brojat, 7, 8, 9, 10, cure, ali imamo smješka? Imamo, dobro je, sunčajte se. Morat ću malo promijeniti mjesta, da ne pocrne samo na jednoj strani. Da bude jednako, s jedne i s druge strane. Ne odustajemo, radimo i dalje. To je to. Naš prvi trening je gotov. Dobro se istegnite. I zapamtite, nikad ne odustajte. Pozdrav iz naše prve online vježbonice. Vidimo se uskoro. Ćao!